Fotografija 2. Kategorija. Opis fotografije. Fotografija prikazuje krajolik Kateure. Vidi se rijeka uz kojoj su nepregledne količine otpada. Okoliš je preplavljen otpadom, nakupinama plastičnih vrećica i različitih materijala. Uz obalu se nalaze trošne kućice, izgrađene i pokrivene starim istrošenim limenim pločama. Iz fotografije se uočava u kakvim skromnim objektima i nehigijenskim uvjetima živi tamošnje stanovništvo. Tekst postera. Kateure je sirotinska četvrt izgrađena na jednom od najvećih odlagališta otpada u Južnoj Americi, smještenom na periferiji glavnog grada Paragvaja, gdje se dnevno odlaže više od 1500 tona otpada. Većina je stanovništva zaposlena recikliranjem. Nedostatak odgovarajućeg obrazovanja, visoka stopa siromaštva, male zarade i prisiljenosti djece na rad dovode do brojki koje govore da više od 40% djece ne završava školsko obrazovanje.